sai me crvatski narode, pjevaću ti u krunitbi zgode, sa širokog polja Dumanskoga, u povijesti znana i slavnoga, u krunitbi kralja Tomislava, komu vječna neka bude slava, da ispuni svih Hrvata volju, on je sva predaja o tome nam kaže, iskroni ko vrlo dobro slaže, u kronici popu kljani piše, da krunitba ta u dumu piše, 925. sa svih strana pristigujuće te, to bijaše u mjesecu svidu, u najljepše proljetno me bivnju, šuma lista ptičice pjevaju, pričinja se kod nas i u raju, ravno polje cvijeće mokićeno, ko perzijski činim izvezeno, žarko sunce nad ljubušom sjelo, prizor tima lice mu veselo, sa svih strana pristižu kolone, Tomislavu da se svi poklone, na čelu im knezovi i bani i još mnogi drugi velikani, te ostala visoka gospoda, svi biskupi hrvatskoga roda, konjanici pa i oklopnici i pješaci našeg roda sinci, sve se slijeva na polje široko, gledajući umara se oko, trublje trube momci podvikuju, ugojeni konji poskakuju, grb hrvatski mnogi momci nose i dok nose njime se ponose, sa zapada pristiže kolona, po najljepša i najdulja ona, što je vodi Tomislave knježe, ravno polje sve se pod njih slježe, a za njime papin delegate, kog svećenstvo i biskupi prate. Zatrupiše trublje s katedrale, da bi knjezu prvu počas dale, sjaše knježe sa bjelca debela, sav razdragan i lica vesela, i sva svita koja ga pratila, veselju se tome pridružila. Nasta plesa grnje vina prava, Bože živi vođu Tomislava. Kad je knježe smotru izvršio, u raskošni dvor se uputio, u dvor sjajni dubajski
pa noć ću provest u veselju skupa, travu pasu konji neprojeni, momci vrište lijepo obučeni, puno polje konja i vojnika, sa planina pogleda djedika. Konj do konja, šator do šatora, krunitba je tako biti mora. A kada se biše sunoćalo, vatru pali veliko i malo, svitjacima brda okićena. Krasna slika do sad neviđena, svak bi reko sve se zapalilo, koliko je ti svinjaka bilo. Vrisak pjesma beskrajno veselje, narodu se ispunile želje, sutra mu je najveća proslava, Tomislavu krunit će se glava. Kad je novo jutro osvanulo i svijetlo sunce ogranulo, zapazi se posebna kolona od ravnoga što pristiže ona. Na čelu joj veliki župane, što putuje sa istočne strane, i susjede države Srbije, pjesma ori zastava se bije. I ona se svrstala sa strane, da ugleda kad Tomislavane. Kad je bilo oko 10 sati, da je bilo stati pa gledati, procesija ispred dvora kreće, pred njom djeca prosipaju cvijeće, na čelu joj knježe Tomislave, što će primit krunu iznad glave. S desne strane papin delegate, ko biskupi i svećenstvo prate, trublje trube i glasove daju, a redari pred crkvom redaju. Tu okiće stoji oltar sveti, služba Božja brzo će početi. U sredini prestolje kraljevsko, Tomislavu tu će biti mjesto. Mi su poče duvanjski biskupe, oko njega biskupi se kupe, u svečano ruho obučeni, trobojnica mlijeko iskićeni. Kad je bilo poslije evanđelja, Hrvati se ispunila želja, podiže se papi delegate, te pozdravi skupljene Hrvate. Jakim glasom on započe zborit, pa nastavi ovako govorit, da si zdravo Tomislave brate, papim pozdrav ja donosim za te.
i nosim ti zlatnu krunu ovu, jer sad primaš na se dužnost novu. O, pozdravljaj svoje vjernike, svoje sinke, tvoje podanike, te pozdravlja tvoju domovinu, želi sreću kao otacinu, da ostaneš vjeran dragom Bogu, narodu da uvedeš slogu, te da vladaš mudro i pravedno, u ljubavi s knezovi zajedno, da svoj narod usrećiš i hraniš i državu od dušmana braniš. Moj blagoslov narodu i tebi, da sa pravog puta sašo ne bi, tad kroz narod ur nebe zaori, sve glasno kao jedan zbori. Živio na sveti otac papa, što nam kruni vođu tako jaka. Pozdrav šalju svetom ocu papi, dok sa lica poklizuju kapi, tad se diže stasi Tomislave, visok pleća tu zdignute glave, samu srmi suhome zlatu, s ogrlicom prekrasnom ovratu, šireć ruke glasno poče zborit. Pa nastavi ovako govorit, hvala Bogu i papirinskomu, te narodu hrvatskome momu, koji me je lijepo pozdravio, na kraljevski prijesto postavio, i kunem se jedinome Bogu, od sebe ću dati sve što mogu, da svoj narod punoj sreći vodim, od dušmana da ga oslobodim, svim građanim daću ista prava, što im jamči ustav i država, sa susjedi želi bit u miru, te im nudi mi suradnju širu. I vam biskup papin delegate, doga oči pomno svi uprate, zlatnu krunu sa oltara uze, radosnice potekoše suze, nosi krunu knezu Tomislavu i lijepo je postavi na glavu. I u ime trojedinog Boga on pozdravlja kralja hrvatskoga. Bog ti dragi u pomoći bio i krune se dugo nanosio, na dobrobit tvoji je Hrvata, nek te resi ta kruna od zlata, kao vladar dugo nam živio, u životu uvijek sretan bio. Sretno bilo hrvatskom narodu, tvome dičnom i junačkom rodu. Pjesma vika poljev se prolama u okoli planina Mocvanja. Živio
na prvi kralj Hrvata, što ga resita kruna od zlata. Na stotine godina živio, uvijek sretan i veseo bio. Kad se misa završila biše, tko veselje tada da opiše. Svi po redu Tomislava ljube, dok sa dvora odjekuju trublje. Suze teku od pusta veselja, starodavna ispuni se želja. Hrvatska je kraljevina mlada, njom Tomislav prvi kralj zavlada. Pokrajina koliko i biše, pod jednu se krunu sjediniše. Još posebno naglasiti valja, da ta mlada hrvatska država na Balkanu tada jača biše. Car Konstantin u analim piše, dubno ravno neka.